Evo, nalazim se u jednom dijelu Frankstona pored samog mora, da vidite kako ima predivnih i lijepih kuća. Mislim, to je sad na samom brdu, samo dijeli od mora ova, evo vidite kako vidite cesta, evo, odmah je tu more. Kuće su jako skupe ovdje i uglavnom oni koji vole prestiž kupuju ovdje kuće, iako baš nije, mislim, sigurnost za kuće tako velika. Evo, samo da pokažem, vidite šta se dešava. Vidite, ovo su ovdje gore ove kuće napravljene prošle godine. Ovaj jedan sprat košta 1,5 milijuna. Znači, i to ide gore, vidite. Evo ovdje i antena, kad mi hvatamo radio, Dermentu sa Frankstonom. Međutim, radi se o tome, ove klimatske promjene šta su uradile, pogledajte. Jednostavno, ovo ovdje brdo se osipa. Ja mislim za 3 mjeseca da neće biti pola ove ovdje ove kuće. Možete pogledati. Ja svaki dan ovdje prolazim vozeći biciklo. Međutim, stanari se ne brinu ako jednoga dana zajedno sa kućom završi ovdje u moru, jer voda je jako topla. Ovaj. Međutim, ima jedan tu jako pametan, pogledajte. On je stavio ovdje da se prodaje, ja. A pošto uvijek ima ljudi koji vole taj snobizam, jel? A neko će tu već i kupiti, jel? E sada, da li će moći osigurati, to je pitanje, ovu kuću.